U današnjem videu radim razvod vode i odvoda u stanu, a samu montažu sam krenuo ovdje iz ovog dijela kuhinje, a zatim sam prešao na kupatilo. Tako da obavezno ostanite do kraja videa da ispratite čitav proces. Što se tiče dolaza vode i odvoda u kuhinji, to je završeno. Ovdje sam ostavio dva priključka pola cola, jedan će biti za sudoper, dok će drugi priključak biti za mašinu za suđe i naravno ventil u kuhinji. A sa desne strane ostavio sam odvod. Kasnije ću sve da fiksiram ove cijevi da ne bi bile ovako labave iza rigipsa, a sada ću prijeći na kupatilo. Ovo će biti priključak za umivaonik u kupatilu, a sada ću prijeći na odvod za veš mašinu. On se nalazi na drugoj strani. Tu je izlaz za veš mašinu i dolaz vode mi je došao tu. To je fi 25, tako da sad treba da redukujem na 20. Ovdje sam povukao liniju laserom čitavom dužinom, tako da ću tu sad da postavim nosače za cijevi. Ovdje iza sam isto obilježio na visinu 60 skroz do kraja, s tim da sam ovdje morao prosjeći profile i tu ću da provučem cijevi na drugu stranu. Znači sada ću prvo postaviti nosače, provući cijev i ovdje ću isto da uradim nosače, tako da cijevi ne dodiruju ove oštre dijelove.
ove strane sam završio kopčanje i ovdje sam imao dolaz Fi 25, to je glavna cijev za kupatilo. Nju sam tu presjekao i odvukao na ovaj zid u kupatilu gdje sam stavio prvo ventil, a zatim sam redukovao na Fi 20. Gore sam stavio te komad, jedna strana ide hladna na bojler, gore sam stavio također ventil prije kopčanja za bojler. Ovo je topla sa bojlera i zatim te dvije cijevi nastavljaju u krug. Ovdje imam priključak za vodokotlić, dok je ovdje priključak za veš mašinu i to je sve hladna voda. Zatim sam sve te cijevi odvukao sa druge strane zida i izašao skroz tamo na onu drugu stranu gdje treba da kopčam umivanik i tuš kabinu. A evo kako to izgleda i sa ove druge strane. Ovdje sam prošao cijevima skroz do mjesta gdje će doći umivanik. Ovdje sam prosjekao profile za cijevi da mogu proći skroz tamo do tuš kabine i tu sam također spremio ove dvije cijevi, to jest dva završna koljena za tuš kabinu i sada sve to treba da spojim ovdje sa ovim cijevima. Razvod vode i odvoda je završen i evo kako to sada izgleda. Ovo su priključci za tuš kabinu. Ovdje sam ostavio izlaz za odvod za umivanik i dva priključka hladna i topla. Zatim sam prošao u krug sa cijevima. Ovdje sam morao da idem iza na dio balkona. Ovo je sa druge strane i cijevi su došle iz ovog ovdje pravca. Tu sam ostavio priključak za veš mašinu i odvod i voda. Zatim sam ovdje ostavio jedan priključak za vodokotlić. Naravno sve sam to pričvrstio šelnama za profile. I ovdje sam imao
glavni vod, to jest Fi 25 dolazi u kupatilo. Prebacio sam ventil tamo na onaj zid i ovdje sam stavio jedan T komad da razdijelim hladnu vodu prema bojleru i ostatku kupatila. Gore naravno ventil prije bojlera i ovo je topla. Sad meni je još ostalo da dodatno pričvrstim sve ove, to je sva ova završna koljena, ventile. To ću nešto kasnije da radim, znači ovo završno koljeno tamo za tuš kabinu također. I ovdje sam pripremio i jedan komad drveta da vam pokažem kako ću to raditi. Sa ove strane ću fiksirati komad drveta, a sa druge strane ću zavrnuti po 3 vika na svako završno koljeno. Još ću dodatno da stavim jedan komad tu i da stavim nosače za cijev zbog ovog ovdje ventila. Isto tako ću to da uradim ovdje sa komadom drveta tamo i na ostatku završnih koljena. Evo kako to sad izgleda i iz dijela kupatila. Znači ovo je dio gdje će doći tuš kabina. To je ovo što se mora fiksirati. Ovo je mjesto za umivanik. Sa druge strane prostor za veš mašinu, odvod i dolaz vode. Ovdje je taj ventil ostavljen za kupatilo, znači to je taj glavni ventil za kupatilo. Izlaz za vodokotlić i ovaj ovdje dio koji je namijenjen za bojler. Ventil prije bojlera, hladna i topla. Nisam vam još pokazao ovaj dio kuhinje, to sam radio na početku. To je ovaj ovdje dio. Ovdje sam izvukao Fi 50 odvod i ovaj ventil je bio tamo, tako da sam iskoristio taj stari ventil, prebacio ga ovdje lijevo i ostavio sam dva priključka. Jedan će biti za česmu i bojler, a ovaj drugi će biti za mašinu za suđe, kao i kupatilo. Treba ovo sve da fiksiram, da kasnije kada postavim knauf table i sve završim da mogu zavrnuti ventile. Znači ovo sve treba da se lijepo fiksira. I za sam kraj ono najbitnije, koliko je sve ovo koštalo i koliko bi koštalo da su ovo radili majstori, a ne ja. Što se tiče samog materijala za ovaj posao, mene je sve izašlo nekih 230 maraka, s tim da sam imao nešto sitno povrata, ali eto, zanemarit ćemo to, da kažem, 230 maraka. I meni je otišlo 24 metra cijevi, iz razloga što sam ja morao da idem skroz u krug da bi došao dole do tuš kabine, jer ovdje sa ove strane ima vrata i bilo bi mi puno lakše da sam otišao cijevima tamo i puno manje bi potrošio cijevi. Uglavnom, što se tiče tog materijala, vode i odvoda, sve me je izašlo 230 maraka. Sad što se tiče cijene radova za ovako jedno kupatilo, to bi vas došlo negdje oko 500 maraka. Ja sam ovo radio možda dan i pol. Jedan dan sam radio čitav i drugi dan sam radio do 11 sati. Tako da se sve ovo može završiti za dan i vjerovatno bi majstori uzeli za ovo 500 maraka, tako da sam ja za ovaj posao uštedio 500 maraka. U narednom videu radim vjerovatno struju ili grijanje, mada mislim da ću prvo raditi struju, za nju mi treba malo više vremena jer dosta je velik stan i otići mi dosta kablova, dok ću grijanje vjerovatno završiti za jedan dan. Tako da vjerovatno u narednom videu možete gledati razvod struje.
A vi do tada iskoristite priliku da zapratite kanal, da lajkujete ovaj video i da ga podijelite sa prijateljima. Vidimo se.